pažnja, pažnja! Evo radosne vijesti! Snima se film za djecu Gen 4. Predstavljamo vam Riječ za život. jednu riječ koja grli cijeli svijet. Mojsije je, slušajući Božji glas, potaknuo Izraelce da bježe iz Egipta, gdje ih je faraon držao kao robove. Međutim, nedugo nakon odlaska, narod se našao pod teškoćama. Stigli su do mora, ali iza njih su stizali faraonovi ratnici. Ali Bog je zapovjedio Mojsiju da podigne svoj štap iznad vode. Voda se razdvojila i narod je mogao prijeći po suhom. Kad su stigla faraonova vojna kola i konjanici, voda se zatvorila. Tako su Izraelci postali slobodni i mogli misliti na svoju budućnost. Bog ih je poticao da nastave i da obrate pozornost na darove koji su im pripremljeni. Bog nam uvijek daje nove mogućnosti, ali moramo paziti da ih otkrijemo. Jer On nam je rekao: evo, činim nešto novo. Već nastaje. Zar ne opažate? Pozor, otkrijmo Božje darove. Igrali smo nogomet. Moja je momčad bila stvarno jaka i baš kad sam se spremao postići gol, igrač druge momčadi udario me laktom i lopta je promijenila smjer. Bio sam jako ljut. Odlučio sam i ja početi udarati laktom i blokirati protivnika. Ali odmah sam osjetio u srcu da to nije u redu i da ako to učinim, neću biti sretan. Bog bi dao priliku da biram. Znao sam da uz prijateljsko igranje svi možemo biti graditelji mira i sreće, čak i protivnik. Da, to je bio dar koji sam mogao dati. Utakmica je završila na opće veselje. Pozdrav Gen 4 i ne zaboravimo činiti mnoga djela ljubavi. Pozdrav!